Evo, pozdravljam sve prisutne ispred radne skupine koja se okupila u ime gradske organizacije HDZ-a Đakovo s temom odnos politike i lokalnih medija. Jedno izuzetno važno pitanje kako za nas kao stranku, tako i za širu javnost. Pozdravljam goste iz Osijeka, iz Županijskog povjerenstva za medije, Županijske organizacije HDZ-a Osječko-baranjske županije i voditelje, to je predsjednike povjerenstva gradske organizacije HDZ-a Đakovo. Ovu konferenciju za tisak naslovili smo odnos politike i lokalnih medija, kao što smo rekli. Počeo bi s tim koja je zadaća i uloga HDZ-a. HDZ je demokršćanska i konzervativna i naglasio bi hrvatska stranka. S te političke platforme naša je zadaća i dužnost političkim djelovanjem okupljati sve one koji promišljaju društvene procese na taj način. HDZ je jaka i dobro organizirana stranka koja ima impozantnu stranačku infrastrukturu. Pa s te pozicije vrlo lako svojim političkim djelovanjem može komunicirati s ljudima koji su spremni politički se ponašati sukladno upravo toj političkoj platformi. No smatramo da je izuzetno važno tu komunikaciju prakticirati i u javnom prostoru, zajedno s ostalim političkim subjektima, kako bi naše političke poruke bile u kontekstu korektne i korektivne javne rasprave. Nadalje, vrlo nam je važno da naše političke poruke dođu i do onih koji promišljaju drugačije. Na taj način se razvija kultura korektnog političkog dijaloga koja je preduvjet za kvalitetno upravljanje društvenim procesima kao primarnom zadatku političkih subjekata. U tom smislu, vrlo važnu ulogu imaju mediji, odnosno ljudi, tj. novinari, koji rade u medijima. Oni svojim objektivnim, nezavisnim i korektnim izvještavanjima i observacijama mogu puno doprinijeti stvaranju kontroliranog političkog djelovanja, koje je neophodno za kvalitetno upravljanje društvenim procesima. Na tom putu najveću smetnju stvara cenzura, kako ona koja dolazi iz pozicija političke moći, tako i autocenzura samih ljudi koji rade u medijima, odnosno novinara. Te pojave štete svima, političkim subjektima, strankama i drugima, običnim građanima, samim medijima i društvu u cjelini. Stoga, mi u HDZ-u apeliramo na sve one koji mogu doprinijeti kulturi korektnog javnog političkog dijaloga da spriječi štetne pojave medijske cenzure. Evo, time bi završio sa svojim izlaganjem. Ne znam da li predsjednik medija ima nešto za pitati. Imam jedno pitanje. Da. Već smo u razgovoru prije spomenuli da je ova presica započela u 17 sati. Zašto, kada vjerujem da pretpostavljate i znate da gradski, odnosno lokalni novinari imaju svoje radno vrijeme, koje je najčešće do 16 sati? Jeste li na taj način možda željeli da nitko ne dođe na ovu presicu? Mogu vam reći da i mi također imamo svoje radno vrijeme i između ostalog smatrali smo da bismo na taj način okupili što više ljudi i naših resursa ljudskih. Mislim da nije neka posebna smetnja. Novinari zbog javnog interesa bi se mogli organizirati na taj način da pokriju svako događanje u gradu. Neke druge događanja se bez problema pokrivaju bez obzira u koje doba dana ili noći se događaju. HDZ, ponovio bi ovdje, jedna izuzetno jaka, dobro organizirana i važna stranka na nacionalnoj, ali i na ovoj lokalnoj razini. Stoga su priopćenja koje odavde izlaze i u obliku tiskovne konferencije, mislim, jedan važan događaj za lokalnu sredinu, a ova tema posebno je važna kroz medije. Na vrijeme smo to najavili. Mislim da se medijske kuće mogle prilagoditi tome, odnosno organizirati. Dobro, hvala na odgovoru. Možemo reći da ovo je možda prva presica od zadnjih 16 ili 17 koje su zbog medijske blokade i cenzure uploadali na YouTube, koje je u ovom terminu održano. Dosta sve presice smo imali u 11 sati, uredno sve medije smo pozivali. Evo, ovo je prva spletom okolnosti od gospoda iz Osijeka koji su ovdje gosti
ispred županijskog, znači povjerenstva za medije su zbog isto svog radnog vremena bili u mogućnosti doći u ovo doba, tako smo prvi puta u 17 sati